Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas crkva slavi jedan poseban dan, a to je Bijela nedjelja ili nedjelja Božanskoga milosrđa. Isus je svetoj Faustini izrazio veliku želju da danas, na današnji dan, bude proglašeno Božansko milosrđe, a to je učinio veliki papa, sveti papa Ivan Pavao II. 2000 pa na ovamo, danas se slavi Božansko milosrđe. Isus nam se nudi kao prijatelj. Nema te duše kojoj nije potrebno Božansko milosrđe. Nema te duše koja nema potrebe za tim dvijema zrakama, crvena i bijela zraka. Bijela zraka kao znak vode i crvena kao znak krvi, koje nas čiste i hrane. Zato zazovimo danas Božje milosrđe. Budimo prijatelji s Isusom, kao što je bila i sveta Faustina. U Hercegovini imeno svetište, odnosno crkva koja je posvećena Božanskom milosrđu, a nalazi se u Šurmancima. I u toj maloj crkvici nalaze se moći ili relikvije od svete Faustine i svetog Ivana Pavla II. Mnogi hodočasnici kad dođu u Međugorje također idu doli pješke, spuštaju se u to selo blizu vode, blizu Neretve i tu daju svoj zavjet. U Poljskoj ima predivno svetište Božanskom milosrđu, gdje milijuni dolaze zahvaliti, pokloniti se upravo tome Božanskom milosrđu, koji je izvor hrana i snaga dušama. Zato, Isuse, molimo te, u sve naše bijede, padove, tmine i grijehe, neka dođe kaplja tvoje svjetlosti i tvoga milosrđa. Ti si rekao, ne postoji grijeh kojeg ne možeš oprostiti, samo ako me duša iskreno zazove. Evo zato, Isuse, danas, mnogi su možda duboko u tami, mnogi su poraženi svojim životom, svojom prošlošću, svojim odabirom. Mnogi su ranjeni i mnogi svećenici, ne samo obitelji. Zato, Isuse, neka i danas tvoje milosrđe bude snažno, kao što uvijek biva onim dušama koje ga iskreno zazivaju. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Unatoč svojoj bijedi, Isuse, uzdam se u tebe. Unatoč i bijedi crkve, koju mi često dajemo, mi koji smo u crkvi, i crkva da nas vapi, Isuse, uzdam se u tebe. To je najdublja molitva za ovo tisućljeće. Isuse, o Isuse moj, uzdam se u tebe.